Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Da smo zajedno jači, sinoć su najbolje dokazali mještani cijelog Zaprešićkog kraja, ujedinivši se kako bi pomogli teško bolesnom Zvonimiru Filipoviću. Zvonimir, inače bivši djelatnik osnovne škole Pušća, za troškove liječenja tjedno treba 13.500 kuna, a velikom humanitarnom akcijom u organizaciji učenika i profesora te udruge Majčina krila prikupljeno je gotovo 90.000 kuna, koje će Zvonimiru i obitelji znatno olakšati tešku financijsku situaciju. Mještani Pušće i cijelog našeg kraja još su jednom pokazali da imaju veliko srce. Humanitarna akcija Zvone u srcu ponovno je okupila velik broj dobročinitelja i omogućila sredstva za liječenje profesora hrvatskog jezika Zvonimira Filipovića. Zvone u srcu je akcija koja se održava već drugu godinu za redom za profesora Zvonimira Filipovića, koji je bio profesor u osnovnoj školi Pušća i nažalost prošle godine je zadobio listerijsku bakteriju koja je uzrokovala listerijski encefalitis, odnosno upalu moždane ovojnice. I naš Zvonimir je prošle godine ponovno počeo učiti hodat, kretat se, ispočetka učio pričat, uči slova, njegova rehabilitacija iziskuje velike troškove. U organizaciji udruge Majčina krila i osnovne škole Pušća prošle godine ovom je akcijom prikupljeno više od 200.000 kuna. Velika je to pomoć jer trošak preporučene tjedne terapije iznosi 13.500 kuna. Sve ove terapije ne bismo mogli pokriti sami jer nemamo nikakva primanja, on je trenutno nezaposlen, u situaciji kad nije radno sposoban, ja sam studentica, tako da ništa od ovih terapija koje mi njemu pružamo ne bi bila izvedive bez ove pomoći. A svojim donacijama pomogli su mnogi. Kupnjom slika na aukciji, kupnjom majica, sudjelovanjem u tomboli i malonogometnom turniru ili uživajući u gastronomskoj ponudi i koncertima. Evo, podržao sam humanitarnu akciju što su organizirali osnovna škola Pušća i aukciju slika i nogometni turnir. Sad ostajemo dalje na koncertu. Znači, zahvaljujemo se svim organizatorima, stvarno su vrhunski ljudi, odradili su vrhunski posao i kapa dolje svima do poda. Evo, jako mi je drago da se ovako veliki broj ljudi odazvao na ovu akciju, to mi je jako drago. Prvenstveno zbog pomoći profesora, kupila sam ove dvije majice u znak pomoći, evo, malo ali od srca. Svi oni koji još nisu, a žele donirati, mogu to učiniti do 30. rujna uplatom na račun s naznakom donacija za Zvonimira Filipovića. Sve dodatne informacije o ovoj akciji možete provjeriti na internet stranicama udruge Majčina krila i osnovne škole Pušća, gdje će također biti objavljeno koliko je novca prikupljeno ovogodišnjom akcijom.